Gledate magazin Snovi kuća doma. U današnjoj rubrici Dom i snova pokazujemo vam kako izgleda jedna neobična moderna kuća, vrlo zanimljivo projektovana sa ravnim krovom, ali kosinama sa fasadne strane. U kuću ulazi obilje svjetlosti kroz velike prozore, što je bio i glavni zadatak projektantu kada je investitor poželio da sagradi ovakvu kuću. Pogledajte kako se kombinuje drvo sa ovako neobičnim projektom i izgradnjom.